Poštovani gledatelji, lijep pozdrav, dobrodošli u emisiju Lokalno. Ostanite s nama sljedećih 45 minuta i danas smo pripremili i doveli zanimljive goste. Na početku današnje emisije predstavljamo jednu udrugu koja još uvijek nema podružnicu u Virovitičko-podravskoj županiji, a moje današnje gošće upravo to žele napraviti. Riječ je o udruzi Veliko srce, malom srcu, koja brine i humanitarno pomaže djecu s urođenim srčanim greškama. Sa mnom su u studiju gospođa Dijana Pilek, članica udruge, i gospođa Irena Gros, također članica te udruge. Dobro mi došla. Hvala vam. Evo, kao što sam rekla u najavi, nemate još podružnicu na ovome području, ali ste aktivne. Pa za početak mi recite kakva je to uopće udruga i čime se bavite? Udruga Veliko srce, malom srcu je neprofitna humanitarna udruga liječnika, zdravstvenog osoblja i roditelja djece sa srčanim greškama. Svih dobrih ljudi, svih volontera, kogod je voljan, može nam se priključiti. Osnovana je 1994. godine u Zagrebu i kao takva je jedna od najstarijih humanitarnih udruga. Postojimo zbog 10.000 djece u Hrvatskoj koja su rođena sa srčanom greškom. 500 njih se rodi svake godine. Osnovni nekakvi naši ciljevi su razvijanje svijesti o potrebi ranog utvrđivanja tih srčanih grešaka kod malih pacijenata, prikupljanje sredstava za neophodne uređaje koji su u toj dijagnostici potrebni, pružanje psihološke pomoći roditeljima u cijelom tom procesu liječenja. Riječ je o djeci koja su hrabri borci. Znači, to su djeca kojima je srčana greška ustanovljena, odnosno dijagnosticirana čak i prije poroda, i koji se cijeli svoj život bore i za jedan normalan, zdrav, ne možemo reći zdrav život, ali da budu iole ono nekako približno kao sva druga normalna djeca. Stvar je u stvari u tome da mi putem udruge pokušavamo našem referentnom centru koji se nalazi na KBC-u Rebro pomoći da prikupi sredstva za potrebnu medicinsku opremu. Opremamo bolnice, ne znam, KBC Osijek, bolnica Varaždin, znači svako mjesto gdje takva djeca žive. Nažalost, kažem, ima ih u cijeloj Hrvatskoj, svake godine ih je 500 novorođenih i tu smo za njih. Irena, vaša Iva, sada osmogodišnja djevojčica, također ima urođenu srčanu grešku. Prisjetite se malo kako je to bilo. Vi ste to vrlo rano otkrili, ali tako, čim je rođena? Ili po, još porodu, i porodu. Po porodu su ovoga dijagnosticirali odmah naši liječnici u Virovitici. Ivu su odvezli sa hitnom u KBC. Možete si misliti, šok, nevjerica. Pitaš se tisuću pitanja zašto se to baš tebi dogodi. Onda na to naravno se ne može odgovoriti, to se ne treba dogoditi nikome. Sabereš se i kreneš u borbu. Imamo sreću što je medicina tako uznapredovala kako je, jer ta djeca do prije 10 godina nisu preživljavala. Moja Iva je operirana sa nepuna 2 mjeseca života, nepunih 5 kila. Nije mogla, ta djeca jako teško dobivaju na tjelesnoj masi. Ona je rođena sa prirođenom složenom srčanom greškom, tetralogijom falot, i ovoga borba je bila velika. Što to točno znači? Što se događalo s njenim srcem? To bi liječnik možda bolje znao. Uglavnom, laički, između predklijetke i klijetke bez srčanog zida se rodila. Miješale su joj se arterijska i venska krv. Išle su joj krvne žile u različitim smjerovima. Rađena je kompletna transpozicija. Plastikom je zatvorena ta rupa. I od silnog tlaka koji se do operacije stvarao, njoj su se raspucavala pluća. Uglavnom, bila je stvarno životno ugrožena. I do same operacije 9 vrsta lijekova pila. I dan danas čuvam rokovnik gdje sam upisivala sat, minutu i količinu kad sam dala da sama ne bi slučajno pogriješila i ovoga, time još više ugrozila dijete. Ali evo, hvala Bogu, hvala liječnicima. Stvarno, na KBC-u Rebro, to su ljudi o kojima treba ustati i govoriti. Od glavne sestre, ostalih sestara, liječnika, primariusa, to su naša druga obitelj. Velika borba, ali i ta mala djeca su veliki borci. Yes. I oni se jako brzo i oporavljaju. Kako je Iva danas?
Iva je dobro. Iva ima sreću da ima krasnu liječnicu opće prakse koja nju prati. Ima krasnu učiteljicu, puno razumijevanja, prijatelje, ima obitelj. I mi svi brinemo o Ivi. Iva je jedna vesela djevojčica, živjela bi punim plućima. Uvijek joj puste do samoograničenja. Ona teško to samoograničenje pronalazi, ali evo, trenutno je bez ikakvih lijekova, redovito su kontrole. Ali kako bude rasla, još ima određen stupanj povratka te krvi u pluća, što se ne smije dešavati, vjerovatno ju čeka još jedna operacija srčanih zalistaka. To sam htjela pitati, kako se srce razvija i cijeli organizam, vjerojatno su potrebne još neke operacije. Potrebne su još neke operacije, eto, kažem, redovito smo pod kontrolama i stvarno ima svu brigu i skrb i vjerujem i nadam se da će biti ishod dobar. Rekli ste, dobra liječnica, dobra učiteljica, postoji li razumijevanje i ostatka okoline, ne znam, njeni prijatelji, susjedi, ljudi s kojima se druži? Da, i imala sam tu sreću stvarno da sam okružena maksimalno razumijevanjem i na radnom mjestu i mojom obitelji koja nam je podrška i prijateljima i svima. Najveći problem je u tim nekakvim, recimo, djeca srčani bolesnici. Njih vam ne gledaju svi da su to, na njima se ne vidi da su oni bolesni. Kod njih se vidi tek kad se ona dva put spusti na tobogan, da se ona uspuše, da ona prilikom svake temperature se mora ići odmah liječniku vaditi krv, njezini leukociti odmah skaču na 35.000. Mislim, stvarno nam je liječnica brižna da ne može biti brižnija ovoga. Ona traži drugačiju skrb i njegu. Ali evo, recimo, imamo problema sa tim nekakvim tim minimalnim pravima koja ta djeca imaju, to stupanj tjelesnog oštećenja. Evo, Iva je sad imala četvrti stupanj. Nakon 3 godine su je prebacili u Osijeku vještačenje u 3. stupanj i sada, bez da su uopće pozvali dijete na pregled, su skinuli u 2. stupanj. Znači, na temelju dokumentacije oni sa mnom nisu čak imali potrebu ni porazgovarati, ni vidjeti to dijete. A to dijete ima čak zabranu od svih tjelesnih težih aktivnosti. Na tjelesnom se do sad smjela samo razgibavati. Mm-hmm. Sad joj je liječnica i to ograničila da, eto, dok se ne vidi kako će se to kod nje odvijati. Tu na tom se malo mora raditi. Treba se, eto, podhitno tu djecu kategorizirati. Što te kategorije zapravo donose djeci? Ostvarujete pravo na neku naknadu? Ja sam imala pravo do sad na njegu i pomoć za nju, a evo, znači, ona je imala i dalje je ostalo tjelesno oštećenje, ali ako ti smanje, znači, iz trećeg u 2. stupanj, ti više nemaš pravo na tih 500 kuna koje je ona imala pravo, ali to je manje bitno. Bitno da dijete bude dobro, ali vam hoću reći, to je kod nas, tu nema reda u našoj državi, tu zakidaju se ta djeca na tim nekim osnovnim i nema ljudskosti zapravo. Da, na to sam kivna, jadna, eto, bar da su nas pozvali, da su ju pogledali, vidjeli, pa bi onda, vjerovatno bi mi to bilo lakše. Da. Gospođo Dijana, koliko je takve djece poput Ive ovdje na ovom našem području? Petero. Imate li podatak? Petero. Za koje znate? Za koje mi znamo. Znači, netko ko se nije javio, ne možemo za njega znati. Trenutno je, znači, 5 djece u Virovitici. Mi smo se lani jako obradovale. Na sajmu nam je prišla jedna gospođa. Čula je da smo tamo, vidjela je na Facebooku, jer mi stvarno zahvaljujemo se vama što ste nam omogućili ovako da se malo čuje, da nas ima i ovdje. Došla je, rekla je, kupila sam ulaznicu, dotrčala sam samo da s vama porazgovaram. Posavjetovale smo se, dali smo joj brojeve u Zagrebu gdje se može javiti, jer mi svakom trenutku možemo nazvati na referentni centar, na pedijatrijsku kardiologiju, razgovarati sa kardiologom, razgovarati sa sestrom. Stvarno su nam dostupni kad god. I žena nam cijelu godinu smo ostali u kontaktu, obavila je i te pretrage na koje je, recimo, ovdje čekala i tako, evo, zahvalna, priključila nam se i ona tak. Nama je jedno dijete puno. Zapravo jeste zato tu da veliko srce pomogne malima srcu. Spomenuli ste sajam, vi svake godine, dakle, izlažete na Viro Expo, to vam je nekako otvara vrata da se pokažete u javnosti. Da se pokažemo, tako je. Mi smo već 7 godina na Viro Expo. Zahvaljujući dobrim organizatorima, našem bivšem županu, sadašnjem županu, koji evo taj štand nama donira, ne moramo ga platiti. Prikupljamo tamo humanitarni prilog,
neke stvari prodajemo koje naša udruga nam prikupi i pošalje i na taj način evo, skupljamo sredstva da bi mogli nekako pripomoći da se pomogne toj djeci, da se najviše u stvari za te koje kakve medicinske uređaje i aparate. E sad, to ste mi prije početka emisije rekli da su uređaji zapravo potrebni i ono što vi želite dovesti ovdje u Viroviticu je taj, kako ste rekli, AED uređaj. Da, to je naša želja. Udruga je radila 2015. i 2016. na projektu AED uređaj za svaku školu. Njegova je cijena 25.000 kuna. Kakav je to uređaj? To je vanjski automatski defibrilator. To je uređaj koji svakom čovjeku u svakom trenutku može spasiti život. Znači, bilo šta da se dogodi, uređaj raširiš samo prsa, prisloniš ga, on je povezan sa hitnom pomoći, dispečer je tamo. Uređaj sam prepozna je li potreban ispustiti impuls. Stvarno jedan hvale vrijedan i u vanjskim zemljama ga imaju ljudi u mobitelima koji ima bolji standard. Koliko ja znam, do sad u Virovitici ga ima hitna pomoć i policijska uprava. Virovitičko-podravska. Naš je cilj, naša je želja da mi jedan kupimo uz pomoć eto, i da ga da kažemo, evo, imamo ga i mi ovdje. Vi ćete humanitarne priloge prikupljati na Viro Expo na svome štandu. Mi ćemo, evo, na našem ekranu ispisati broj žiro računa na koji naši gledatelji, svi oni koji žele, imaju mogućnosti, mogu uplatiti novac i pomoći vama i, naravno, vašoj djeci. Koje su još aktivnosti koje planirate ove godine provoditi? Cijela veljača je u stvari proglašena mjesecom djece sa srčanim greškama. Od 7. do 14. 2. je tjedan srca. Mi nekako ne organiziramo u tom terminu ništa s obzirom da nam je Viro Expo koncem mjeseca. Međutim, u cijeloj Hrvatskoj se organiziraju, znači naše podružnice organiziraju različite akcije, humanitarne, kazališne predstave, koncerte, gdje evo, taj tjedan nekako pokušavamo što više prikupiti tih sredstava. Kažem, evo, mi u Virovitici baš taj tjedan evo, sad ne organiziramo ništa s obzirom da smo na Viro Expo. I to je to za sada. Evo, sad, tokom godine, šta još sad planiramo? 2015. smo uspjeli, zahvaljujući gradu i uz dječji vrtić Cvrčak, organizirati obilježavanje simboličkim puštanjem balona s helijem, sa logom udruge. Djeca su pustila ovoga balone i obilježili smo eto, taj međunarodni tjedan djece sa srčanim bolestima. I bili smo jako sretni i ponosni. Kažem, mi imamo ta tri dana. Za nešto više nemamo materijalne mogućnosti. Odemo, evo kolegica koja vodi Đurđevačku podružnicu, ona nam je najbliže, s njom smo jako puno, ona je imala već koncerte humanitarne, stvarno radi, ima jaku podršku i pomoć, onda se mi priključimo. Ili njoj, ili odemo do Donjeg Miholjca, u Osijeku puno kolegica vuče, radi. Cilj vam je također ovdje osnovati podružnicu. Da, to bi volila jako. Za to vam treba ljudi, za to vam treba oni koji će pomagati. Moramo reći da članstvo se ne naplaćuje. Ne. Tako? Ne. Jedina moralna obaveza eto, je to humanitarno štandiranje 1-2 dana, ali mislim da stvarno... Evo. Svako od nas može izdvojiti 3-4 sata da nam se evo pridruži na tom Viro Expo. Mi smo tamo 3 dana od jutra do mraka. Tako da to je jedino nešto. Znači, nema članarine, čisto humanitarno, čisto dobrovoljni rad. Evo, pozvat ćemo i sve naše gledatelje, naravno, na Viro Expo, naravno, da dođu vidjeti sve što se ondje izlaže, ali naravno da posjete i štand vaše udruge. Dobrodošle su sve donacije za uređaj koji nekome može spasiti život, ali i naravno da vam se priključe. Tako je, bilo bi presretne. Eto, meni je drago što ste pronašli vremena doći u emisiju, što smo progovorile o tim malim borcima koji će se evo, cijeli život boriti s tom bolešću. Hvala još jednom na dolasku i vidimo se na Viro Expo. Hvala vama pozivu. I htjela bih još reći nešto na kraju. Sad kad završimo kod vas, pozvala nas je ravnateljica hitne medicine u Virovitici, gospođa Banjavčić. Voljna nam je hitna služba u Virovitici osigurati edukaciju u sklopu Oživime tog projekta. Baš, znači, ko bude htio prisustvovati da se osposobi upravljanjem tim uređajem, AVD uređajem, gdje će imati priliku na licu mjesta vidjeti. Mislim da je to jako pozitivno i hvale vrijedno. I evo, ko bude, mi ćemo isto to napisati na stranicama, će biti, pa ko bude htio, dobro došao je.
Eto, odlično. Hvala još jednom. Hvala vam. Hvala vama. S ciljem očuvanja od zaborava svakodnevice naših djedova i baka, Udruga žena Dinjevac tradicionalno održava manifestaciju Kako su to radili naši stari. Uz duge zimske noći i hladne dane valjalo je obaviti puno posla kako bi se ispunilo vrijeme i povezalo ugodno s korisnim. Vratili smo se unazad možda nekakvih 50 do 100 godina da prikažemo najviše našim mladima članovima kako su nekad ljudi kratili duge zimske večeri. Nije bilo televizora, nije bilo računala, nego u biti su preko cijelog ljeta žene opukivale guske, patke, skupljale perje da bi u zimskim večerima sakupile ženice iz sela i napravile čajanu. Danas će mnogi pomisliti na alergen, ali tada se perje koristilo za punjenje jastuka i mekih blazina, neizostavni dio ruha za udaju. No nije samo čehanje perja bila zimska zanimacija na selu. Naravno da i tu su se trupali orasi, lješnjaki, ruljela kukuruza, to su najviše naši najmlađi radili. Kukuruza se koristila za ishranu, znači koka, svinja, patkica, a s tim kocenjem su gradili bunare i na taj način su se i oni zabavljali, jer nije bilo modernih igračaka. Najstarija članica Udruge žena Dinjevac ima 80 godina, a u udruzi je otkad pamti. Recite, evo vidimo da heklate, jeste li na mlade naraštaje prenijeli ovo što vi znate? Je, koji jesu, koji imaju volju, a nemaju svi volju. Oni samo gledaju televiziju, ali ima koji vole raditi, štrikati, heklati, našivavati. To. Zahvaljujući entuzijazmu cijele udruge te poticaju baka i mama, djeca u Dinjevcu se rado odazivaju na sve manifestacije na kojima se njeguje tradicija. Njihova poruka vršnjacima nije svakidašnja. Ja mislim da bi se trebali više družiti u zajednici nekoj, a ne samo preko kompjutera, razgovarati se, dopisivati se, nego da odu na igralište, malo nogometa igraju, glume, malo plešu, kako je to negda bilo. Udruga žena Dinjevac okuplja i staro i mlado. Promotor je društvenih događanja ne samo svog mjesta, nego i cijele općine Pitomača. Zaista se mogu pohvaliti da u Dinjevcu vlada jedan duh zajedništva, sloge, svih struktura, kako od nogometa, vatrogasaca i udruge žena i stanovništva našeg mjesta, svi dišemo kao jedan. O kojoj god manifestaciji se radilo tijekom čitave godine, pa tako i ovoj, svaka završava na isti način, pjesmom. Na stotine i stotine staklenih boca prošle su kroz Sandine ruke, no ne kako bi ih bacila, već kako bi od njih napravila umjetničko djelo. Oslikavam boce, čaše, sve ono iz čega se pije i spada na kragane. Radim ja i sličice, malene za sada, minijaturne. I valjda je trebalo tako da dođemo u neke 50. godine, da si osvijestim, da izađem iz ormara i da budu sretna s ovim što radim. Ideja da oslikava boce, kaže, nikla je u obiteljskom vinogradu. Crtam cijeli život. Pomalo za sebe, za svoju djecu, prijatelje. Ali što se tiče oslikavanja boca, to je došlo otprilike pred 3-4 godine, jer sam vinogradar, odnosno suprug ima vinograda, ja pomažem i onda je trebalo oslikati vrčeve, čaše za vino, boce za rakije i onda... Oslikalo se najprije meni, znači sebi sam to napravila, se to svidjelo susjedima, međašima, vinogradarima. Tako je krenulo. I došlo do toga da svoje radove više gotovo nema gdje spremati. Sandrine vitrine prepune su oslikanih boca. Napravila sam zaista nebrojeno, nebrojen broj boca, da ne kažem možda 1000 boca, zato što, zna suprug reći, što god je stakleno u kući, to se oslikava od teglica za začine, od čaša za vodu, pepeljare, puno toga je, i zaista mora se sklanjati to, jer ja zaista to sve želim oslikat, jer me ponese, kako se ono kaže, inspiracija. Najveći broj boca Sanda oslikava kao dar prijateljima. Najviše se radi za poklone, jer to uvijek prođe.
unutra se stavi neko dobro piće, boca dobro oslikana i to uvijek prolazi. Moji prijatelji su možda već i zasićeni tim koliko im ja to radim. U ovakvom hobiju mašta je, ističe Sanda, neizbježna, a ona je ima na pregršt. Motivi su, kao što sam rekla, voće, dravski motivi, virovitički motivi, polja, pšenice, suncokreta i nešto što je mene sad osvojilo zadnjih godinu dana, nošnje na bocama, motivi dvorca. Prije no što krene oslikavati bocu, Sanda ju mora, kaže, dobro očistiti, kako bi boja na njoj izgledala što ljepše. Bocu prvo moramo dobro očistiti od masnoća, od etikete, od prljavštine. Dodajemo u ovom slučaju taj prvi premaz boje, onda se poslije oslikava kad se osuši, oslikava se već motivom koji želimo. Nakon sušenja i dodavanja konturnih boja, već prema motivu koje upotrijebim, dodam i konturnu boju, onda idemo u sušenje u pečnicu. Radovi ove maštovite i kreativne virovitičanke mogu se vidjeti i na brojnim gradskim izložbama. Budući da sam i član Unikata, kreativne udruge Unikat, imamo puno radionica gdje radimo i izlažemo ili na Viro Expo ili manifestacija kao što je bila Viro Kreativa, sve što Viro, Unikat pripremi. Sandu, kako kaže, ispunjava oslikavanje boca i sretna je kada svoje radove ima kome pokloniti. Pretjeruje li možda u tome, nije ni važno. Važno je, kako i sama kaže, raditi ono što voliš. I na kraju emisije, iako ne najmanje važno, malo kulture. Predstavljamo vam 14. Virkaz koji počinje za nekoliko dana u petak 9. veljače. S tim je povodom u goste mi došao ravnatelj kazališta Virovitica Miran Hajoš. Dobrodošli. Hvala lijepo. Evo, rekla sam Virkaz. Virkaz su virovitički kazališni susreti 14. godinu za redom već. Do 30. godinu 14. puta. Kako to? Pa zato što ono prva se računa, nije bila ono prvije, a nema godina prije to. Aha, dobro. Evo, što se 14. Virkaz donosi? Pa 14. Virkaz, naravno, osim što su druge predstave, nije nešto bitno različit nego unazad nekoliko godina. Znači, od onih trenutka kad smo zapravo sam termin promijenili i prebacili na ove velike predstave na vikende. To je sad već nekoliko godina, vrlo se dobro pokazalo to, jer imamo stalnu publiku i naravno da je njima bilo problematično 10-12 dana za redom dolaziti svaki dan, ljudi imaju obaveze, rade. A ovako je to vikend, mislim i ovo nije ni malo lagano, ono 5 vikenda je skoro to, a preko tjedna igramo za našu djecu, znači organizirano za osnovne škole, vrtići i tako. Dakle, od 9. veljače do 11. ožujka, to je dakle 5 vikenda, kao što ste rekli, kazalište iz cijele Hrvatske, ali i iz regije, dolaze u Viroviticu sa svojim poznatim i dobrim predstavama. Pa da, ja se nadam da će biti ono da je izbor koji smo napravili izuzetno dobar, da smo zadovoljili široki dijapazon publike, znači ima i drama i komedija i predstava, kao što sam rekao, za djecu i manju djecu i stariju djecu, znači za tinejdžere, ima razno razna kazališta, gotovo iz cijele Hrvatske, počevši od Splita, preko Zadra, pa sve do, znači ono, idemo preko Karlovca, Zagreba, pa sve na ovu stranu, ono, znači, tako da ima dovoljno predstava. I kažem, siguran sam da će svako naći ponešto za sebe, a oni koji su veliki zaljubljenici u kazalište će se vjerojatno odlučiti kao što se odlučili do sad, da uzmu komplete i dođu na veliku većinu predstava, a one na koje naravno su spriječeni, te ulaznice poklone nekom drugom, jer je već ako se uzme polovina predstava, je isplativije uzeti cijeli,
cijeli komplet. Jedino što ja opet molim da ako već ne mogu doći da te karte daju nekom ko možda si ne može ni priuštiti ili ko je, ono, jednostavno da mjesta ne ostanu prazna i da imamo lijepo popunjeno kazalište. To je do sad funkcioniralo i ne vidim razloga da ne bude i sad. Što se tiče gostovanja, znači, ovog međunarodnog, naravno tu su predstave iz okruženja, znači Slovenija, Bosna i Hercegovina, Srbija, to jest Vojvodina. I to je zapravo sve to. Mislim, ako ćemo ići ono detalje, to mogu pogledati u našim propagandnim lecima. Tako ali je, evo, ja imam jedan letak u ruci. Što se tiče ovih kazališta iz regije, to su kazališta s kojima vi tradicionalno surađujete, da. Iz Tuzle, Zaječara, Celja. To je teatar Kabaret Tuzla sa jednom predstavom, znači, Lic Hibnera, Gretica Stranica 89. Mm. Poznavalci kazališta se sjećaju da smo tu igrali mi predstavu prije možda 20-ak godina. Gdje su igrali siguran. Dobro. Draško Zidar i Jadranka Đokić su bili taj par i u režiji Roberta Rapolje. To smo radili u koprodukciji sa Istarskim narodnom kazalištem u Puli. Zatim dolaze iz Vršca. To je predstava Edmond Kean u režiji Irfana Mensura, znači poznatog glumca. I još smo rekli Slovensko ljudsko gledalište iz Celja, koji su naši stalni gosti s jednim odličnim tekstom Muški brug. I moram samo reći da, znači, slovenska predstava će biti titlovana, tako da će moći i oni koji manje razumiju slovenski jezik, a znam da je to kod nas ono problematično, mi sve slovenske predstave titlujemo, pa će malo šarac glavom gore, dolje, ono lijevo, desno, ali ja mislim da će uspjet pohvatati sve. Odlično. Sa slovenskim umjetnicima surađujete ne samo u ovom pogledu da vam dolaze kao gostujuća kazališta, samo Strelici je redatelj predstave s kojom ćete i otvoriti Virkas, je li tako? Tako je. To je, znači, samo Strelec klapa četvrti put, ja mislim. Počeli smo sa Vojcekom, preko Mačke na vrućalom jednom krovu, pa onda Kralji Bi i sad Svatković ili Jedarman, Hugo von Hofmannsthal, jedan veliki dramski pisac, klasik dramske književnosti svjetske, tekst koji svake godine igra na salzburškim ljetnim večerima kao njihov zaštitni znak. U Hrvatskoj isto tako, ja mislim da nije izveden već gotovo 20-ak godina. Zadnje, koliko se ja sjećam, zadnja izvedba je bila u originalu u HNK Varaždin, doduše na Kajkavskom, oni su to prilagodili, ali izuzetno kvalitetna predstava. I to su uglavnom, se za takav pothvat odlučuju velika kazališta, pošto je to veliki ansambl. Eto, mi smo se odlučili sa ansamblom igrati cijeli ansambl kazališta Virovitica, znači svih 9 glumaca, koji igraju puno uloga, osim naravno Svatkovića koji utjelovljuje Draško Zidar, koji igra samo Svatkovića, a svi ostale će se morati puno puta preslačiti, a i naravno i glavni glumac ima više kostima. Samo Strelec je naš dragi gost iz Slovenije, bili smo vrlo uspješni s njegovim predstavama i ovu predstavu odlučili smo se, znači, za jedan moderniji pomak, ko što ste videli u Kralju i Biju prije 2 godine, i to je neki tempo 2 do 3 godine kako ona nama dolazi ovdje. Mislim da će to biti jedna prilika da kazališna publika u Virovitici vidi nešto drugačije shvaćanje svjetske literature stare preko 100 godina. Ali ja se nadam da ćemo opravdati to i da ćemo status bok ovim velikim predstavama u jednom manjem kazalištu sa puno manjem brojem ljudi i na jedan drugačiji način. Biće, dakle, dinamično na tom samom otvorenju. Da, moram reći zapravo da mi je izuzetno, izuzetno drago da možemo koristiti prijevod pokojnog akademika Ante Stamača, koji je to tako fantastično preveo da bi bilo stvarno grehota raditi novi prijevod i pitanje da li bi uopće se to uspjelo. I naravno još tu je masa drugih suradnika od Ive Matije Bitangele, Vukilića, asistenata,
Petra Josić, Krešimira Tomca, svi su tu, Damir Gojić kao oblikovatelj svjetla, Mario Nađ kao oblikovatelj tona i naravno kompletna ekipa kazališta Virovitica koja je stvarno i tehnička ekipa koja stvarno mora puno truda uložiti u ovako veliki projekt, jer iskreno govoreći reći, ovo je možda 110 naših posto našeg kapaciteta za uzima ovakav projekt koji, ali nadam se da ćemo uspjeti ih 10% još i negdje pronaći. Izvući, odlično. Jedva čekam. Još jednu premijeru pripremate za Mirka, s njom ćete i zatvoriti. Pa da, to smo nekako u zadnji, evo to je drugi put, da i zatvorimo sa premijerom. Tako se posložilo. Ovaj put je to domaći tekst, to znači Bijela kuga, Dubrovka Habeka. Dubrovko Habek je to zapravo roman. On je inače rodom iz Bjelovara, živi, predstojnik je ginekološkog odjela u bolnici Sveti Duh u Zagrebu. Bijela kuga znaju svi što znači, pa onda tako znaju da tematika nije baš jednostavna, ali je izuzetno kvalitetan roman i napravljena dramatizacija. To radimo u suradnji s Umjetničkom akademijom u Osijeku. Redatelj je Robert Raponja, prorektor sveučilišta u Osijeku. I profesor na Umjetničkoj akademiji u Osijeku. I tu je, vidjet ćete, plejadu mladih ljudi i studenata i naravno asistenata na fakultetu, plus Blanku Bart kao glumicu našeg ansambla. Znači, jedna velika ekipa od 13 ljudi je na sceni i to ćemo izvesti, znači, za sam kraj 11. ožujka i s time, ako sve bude naravno išlo svojim tijekom, zatvorili ovogodišnji Virkas. Virkas jako puno znači za turističku promociju Virovitice. Dovodite ovdje ljude koji, da nije Virkasa, vjerojatno ne bi došli. Čula sam da neki čak dolaze pogledat predstave iz Zagreba jer tamo nisu uspjeli dobiti ulaznice za neke predstave koje žele pogledati. Pa da, to su neke zagrebačke predstave, naravno, koje su, kao prvo, cijene drugačije u Virovitici nego u Zagrebu. Mi ove godine imamo i Zagrebačko kazalište mladih i Gavelu i Kerempuh u suradnju sa Teatromanijom i Earto, znači jednu ono privatnu produkciju, i drugu, kazalište Morozgva, znači Histrione, koji će igrati ovaj put neće u Virovitici nego samo u Suhopolju i Slatini, ali naravno to nije nikakav problem da se ljudi upute i u Suhopolje i u Slatinu ako su zainteresirani za tu predstavu. I naravno drugih gostovanja iz ovih iz okruženja, znači iz regije, a isto tako i ovih, recimo, play drama iz Splita koja je radila u koprodukciji sa HNK Zadar, pa HNK Šibenik. Mislim da nemaju ljudi često prilike vidjeti, a ovako u Virovitici naravno će možda doći i pogledati. To je velika, znači osim toga radimo i dvije te dječje predstave, to su Zlogrba, Lovorke, Trdin. To je isto u suradnji sa Umjetničkom akademijom u Osijeku, jedna lutkarska predstava za manju djecu, izuzetno kvalitetna. I Kaštanku Čehovljevog, koji je za viši uzrast, i igramo i za odrasle, koji radimo u koprodukciji sa kazalištem Lutaka Zadar u režiji Vjere Vidov, i koja zapravo sad ima neki ono stvarno nekakav svoj potrafilo blistavi put, jer su nas pozvali na festivale s tom predstavom i u Kinu, i u Bugarsku, i u Srbiju, i u Rusiju 3 puta, i u Nicu, i Mantovu, tako da moramo sve to posložiti. Još očekujemo neke pozive, sad već prebacujemo za sljedeću godinu, jer više nemamo mogućnosti i termina za ovu godinu. Tako da mislim da je ove godine izbor izuzetno velik, a opet oni koji, tu ima i komedija i drama, tu je neizostavni Kerekeš teatar sa Pokupaj me nježno, gdje će imati priliku vidjeti i 3 naša glumca, znači Goran Koš i Mijo Pavelko i Draško Zidar, naravno sa Ljubomirom Kerekešom i Janom Kerekešom. Znači, stvarno jedan izbor i dijapazon predstava za svakoga da nešto pronađe i zabavnije, a i naravno dramski tekstove. Kažem, pokušali smo ugoditi
to jest pronaći da svi na neki način barem nešto pronađu za sebe. Spomenuli ste već Suhopolje, Slatinu i Pitomač, ali tako? Ne, Pitomač ove godine, nažalost, ne, samo iz objektivnih razloga, pošto na veliku, mislim, nama je drago što ove godine ne možemo igrati u Pitomači, to jest nijednu predstavu, zbog toga što razlog tome je obnavljanje njihove dvorane. E, a to je, znači, pretpostavka da ćemo već na godinu imati puno bolje uvjete i moći neke veće predstave staviti kod njih tamo, igrati u dvoranu, a ne samo neke male predstave kao što je bilo do sada. Tako da, znam da je ovo sad glupo zvuči, ali drago nam je što ove godine možemo igrati u Pitomači, ali zato igramo u Slatini, kao što smo rekli, Suhopolju i Orahovici. Znači, proširimo ono što je cilj na Virovitičko-podravsku županiju, a naravno naša županija, sad da li na sreću ili na žalost, nije velika, pa znači najudaljenija je Orahovica, to je nekih 60 kilometara, mogu doći do Virovitice, nije tako daleko. Nije problem. Hoćete li ove godine birati najslađu predstavu? Tako je, najslađu predstavu, mi smo ono tak slatki, ono, da moramo izabrati najslađu predstavu. To nećemo mi birat će publika. I ona se svake godine odluči za neku predstavu, dijele ocjene. Naša publika je vrlo i zahtjevna, ali meni je drago što gotovo sve predstave dobivaju izuzetno visoke ocjene. To znači da smo i mi potrafili sa našim izborom. Ili je naša publika vrlo pristojna, pa ako im se ne sviđa, ne glasaju sa ovim malim ocjenama. Uglavnom to budu ono gotovo sve petice. Pa nisu baš sve petice, mada moram reći da je jedne godine HNK Varaždin dobio ono čistu peticu. 5-0. Ono, to je znači ono 5-0, to je presedan, ja mislim da ono, zato kažem, to ono, možda se nekom i nije baš toliko svidjelo, ali bili su jako pristojni. Uostalom, Virovitička publika je prije, sad već dosta godina, dok je ta nagrada išla u organizaciji Večernjeg lista, proglašena za tu godinu najboljom publikom u Hrvatskoj i to mislim da i dalje sigurno jest, jer tradicija kazališta sad preko 70 i nešto godina pokazuje da Virovitica voli kazalište i naš jedini smisao jest da dovodimo. Zato i dovodimo, osim naših predstava, da imamo neki kontinuitet. Tu je i kazališno ljeto, tu je i ulični festival u sklopu rokova. Znači, stvarno, Virovitička publika ne može reći da nema. Nama još samo što neke predstave, recimo, ono, jednostavno fizički ne možemo dovesti jer nestanu na našu pozornicu, ali to nije razlog, mislim, ima i među manjim predstavama odlične predstave. Ovo su sve predstave koje su već na neki način potvrdile svoju kvalitetu, su bile na razno raznim festivalima, osvajali nagrade, tako da idemo na provjeren sistem. Evo, iskoristit ću priliku sad što ste mi tu, pa pitati što se još sprema za ovu godinu. Ovo su dvije premijere sad na Virkasu. Do kraja godine? Pa do kraja godine će biti još malo zatišje. Ono. Dobro. Jer smo zapravo ispucali program. Nas očekuje puno igranja. Još pripremiti kazališno ljeto. Puno igranja, puno... Naravno, bit će tu još i gostovanja svega, ali... ova sezona, a onda ćemo na jesen ići sa novim predstavama, a za sad nas stvarno očekuje dosta gostovanja i mislim da smo mi gotovo popunjeni do kraja šestog mjeseca i završit ćemo negdje početkom sedmog sa kazalištem ljetom. Moram ove godine izuzetno paziti jer nam je svjetsko prvenstvo u nogometu, pa da se ne poklopi poklopit će se naravno sa utakmicama sigurno, ali da bar se ne poklopi sa utakmicama Hrvatske nogometne reprezentacije. Moramo još reći, govorili smo o cijenama za sve naše gledatelje koji žele doći na Virkas. 60 kuna je pojedinačna ulaznica i komplet 360 kuna, to je dakle 14 predstava, to se stvarno isplati. Da, to mi naplaćujemo 12 predstava. 12 predstava je košta 360 kuna. I kao poklon još dobivaju Virkas Plus, dva Virkasa Plus. To je jedan koncert, to je tribut u Ivo Robić koji izvode. To radimo u suradnji sa glazbenom školom Jan Lošimski,
koji nam dovodi orkestar profesora srednje glazbene škole iz Bjelovara, koji će izvesti Robićeve pjesme, a kroz cijeli program će voditi naš legendarni voditelj i dobri poznavatelj Ive Robića, Vojo Šiljak. To je za malo ovako stariju generaciju i nadam se da će ona biti zadovoljna s tim. A drugo što dobivaju, znači jednu veliku, mislim veliku, usmisleno veliko kazalište i jednu odličnu predstavu, predstavu koja je već osvajala nagrade, koja je pozvana na razno razne festivale. To je Tesla, dramsko kazalište Gavela. Tu predstavu isto znači ovi koji kupe komplet dobivaju besplatno. I to je predstava koja stvarno, autor i to je znači tekstopisac i redatelj predstave, naš poznati glumac, a već i redatelj, Filip Šovagović. Dakle, Gavela 22. veljače i tribut to Ivo Robić 1. ožujka, to je Virkas Plus. Tako je. Ostaje nam još samo pozvati, dakle, sve one koji vole kazalište, vole dobre predstave, mjesec dana, malo više od mjesec dana u Virovitici imat će stvarno što pogledati. Da, ispalo bi tamo mjesec dana da nije ovo veljača, pa onda je manje dana. Kraća, da. Ali da, blagajna radi sad svakim radnim danom od 10 do 16 i onda će raditi, znači, prije početka predstave 2 sata. Dobro je provjeriti, možda prije imali još ulaznice. Naravno, da, za neke predstave će biti veća navala. Za sad uzimamo, još ovaj tjedan su samo kompleti na redu, od sljedećeg tjedna krećemo i sa pojedinačnom prodajom i mislim da poučeni iskustvom da neće baš biti puno ostati ulaznica slobodnih, ali uvijek se treba naravno informirati. Telefonski broj, poziv na našu županiju 033-721-330 ili direktno u kazalištu Virovitica. Sve to od 10 do 16 sati. Odlično. Evo, čuli ste, dragi gledatelji. Virkas je tu za vas. Dođite. Mirane, mi se vidimo na Virkasu. Hvala na dolasku emisije. Hvala vama. Minutu po minutu stigli smo do kraja današnje emisije. Hvala vam na pozornosti, poštovani gledatelji. Ponovni susret zakazujemo za tjedan dana u emisiji Lokalno u programu Plave televizije. Do tada, lijep pozdrav!